Praznični dani u Visokom obilježeni su brojnim svečanostima, a u sve to lagano je počelo ukrašavanje glavnih visočkih ulica novogodišnjim ukrasima. Ukrasi su postavljeni ulicama Branilaca, Alije Izetbegovića i Čačijska. Srijeda bez kiše je omogućila ukrašavanje gradskog mosta, tako da oronula betonska spona dvije obale rijeke Bosne u trenutku emitovanja ovog priloga već sija novim sjajem. Prohladno vrijeme nije omelo radnike javno-komunalnog preduzeća Gradska groblja da mrežom sa 1000 lampica osvjetli jedan od ulaza u grad. Svjetlosnim zavjesama, ledenjacima dužine od 200 metara, osvjetljen je jedan ulaz u Visoko, a na isti način će biti ukrašen i ulaz iz pravca naplatnih kućica i kružnog toka. 3D kuglama kao i malim ukrasnim kuglama osvjetljene su glavne gradske ulice Čašijska, Alije Izetbegovića i Branilaca, a na trgu ispred zgrade gradske uprave i ove godine će biti postavljena velika jelka. Kako bude odmicao mjesec decembar sa malo snijega u najavi, u novom sjaju zasvjetlit će i plato ispred Kulturno-sportskog centra Mladost. Uskoro će i novogodišnji futsal turnir. Ukrašavanje će biti nastavljeno i u narednim danima, sve sa ciljem da hladni zimski dani odišu zimskom idilom, koja će sa ovim ukrasima uljepšati gradske ulice te sugrađanima, ali i turistima kojih u našem gradu ima i tokom zime, donijeti lijep zimski i novogodišnji ambijent.